Recimo da želite spojiti dvije osovine zajedno. Možete koristiti ovaj spojnik za osovine kako biste to ispravno napravili. U osnovi jednu osovinu stavite s jedne strane, a drugu s druge strane zategnete vijke za učvršćivanje pomoću, kontramatici kako se ne bi, jer ima puno vibracija, ne želite da se sami odvrnu. A ako ih dovoljno jako zategnete, općenito će moći prenijeti moment sile s jedne osovine na drugu i omogućiti vam dodatni doseg. Nešto zanimljivo kod ovih spojnica za osovine je to što su ih neki kupci koristili tako da ih spoje na izvor napajanja, a zatim svoju osovinu stave s druge strane. To sam jednom vidio da je netko napravio s polirkom za automobile. Važno je zapamtiti da ako spajate jednu osovinu s drugom, provjerite je li osovina koja je najmanja od te dvije, ona koja je spojena na kraj alata, a deblja osovina na kraj bušilice, jer što je osovina deblja, to ima veći kapacitet okretnog momenta. Nema smisla da tanja osovina pokušava gurati deblju osovinu, ako to ima smisla. Ako ne, kontaktirajte nas u bilo koje vrijeme. Uvijek smo spremni pomoći vam. Hvala što ste gledali. Želimo vam ugodan dan.